Ćao, dragi džubstranci. Evo, malo frizura ne stoji kako valja, ali nema veze. Imam jednu drugu temu večeras. I to je stvarno jedan moment, jedan trenutak u mom životu koji je vrlo bitan za mene. I taj moment hoću sa vama podijeliti. Danas je 14.3.2017. I jedan cilj što sam formulirao i što sam već jednom postavio ovdje na YouTube iz jednog videa koji sam snimio u 3. mjesecu otprilike 2016. Taj cilj što sam formulirao lani, prije godinu dana, konkretno u jednom video klipu kojeg sam snimio, sam danas realizirao. Došao sam danas do tog cilja i to je godinu dana otprilike trajalo dok sam došao do tog cilja. I ne možete vjerovati, skoro godinu dana kasnije, baš taj dan kada sam došao do tog cilja, sam otvorio ovaj videoklip. Sad ću vam kratko pokazati koji videoklip mislim. To je ovaj videoklip i u ovom videoklipu sam, poslušajte, formulirao ovo prije otprilike godinu dana i to sam rekao. Mogu živjeti kako ja hoću. Malo ću naprijed. Imaš mogućnost za 3 godine ili za 5 godina imati život što skoro svak sebi želi. A ti možeš to uspjeti. E, i moj cilj, eto da vam kažem šta je moj cilj je uspjeti jedan taj život gdje ja mogu živjeti kako ja hoću, gdje ja mogu raditi gdje hoću, kada hoću i s kime ja hoću raditi. I to je taj cilj koji sam formulirao konkretno. I danas sam došao do tog cilja. Jer sam sa jednim klijentom ovdje ugovor napravio i za tog klijenta ja imam svaki mjesec sigurne pare, sigurni prihod i ja hoću sa tim klijentom da radim. Ja mogu sebi vrijeme realizirati i planirati kako ja hoću. I zato klijenta ja većinom web stranice pravim, online marketing pravim, znači ja mogu raditi odakle god ja hoću na ovom svijetu. I zato vam hoću reći, ljudi moji, ovo što ja govorim i što drugi ljudi govore, cilje formulirati, plan napraviti, biti konkretan sa svojim ciljevima, i ako još ne znaš 100% kako ćeš doći dotli, to je jako bitno. Jako je bitno, evo, sada je se opet realiziralo u mom životu, to je već par puta tako bilo da je se moj plan realizirao zato što sam čvrsto vjerovao u to i što sam se fokusirao na taj cilj i što sam planirao korake i odradio te korake. Ali početak je u glavi i početak je u formuliranju cilja, znači ti. Ne znam u kojoj situaciji se sada u životu, ali preporučujem ti da ti konkretiziraš svoj cilj, jer cilj i jedan san postaje realitet. Jednog dana će postati tvoj san realitet i dragi ljudi moji, danas je postao ovaj jedan cilj, ovaj jedan san od mene realitet. 14.3.2017. Na ovaj moment ću gledat nazad za par godina i nadam se ti ako ovo gledaš da si malo inspiriran i da imaš malo više nade za svoje ciljeve. Ako još ne znaš točno hoće li se to nekad realizirati, vjeruj u to da će to nekada biti. Nema veze koji je to cilj. Ok? Eto, dragi džubstranci moji, sve vam najbolje želim, ja ću ovo sada morat malo još shvatiti za mene, dokle sam ja došao sada. I
Želim vam puno energije, mi se čujemo uskoro. Ćao!